Ne smijemo zamisliti šta bi sve se zbilo da te nije Alija predsjedniče bilo. Lijepe naše Bosne nestalo bi tada, a miljeni Bosanci gdje bi bili sada? To se ne zaboravlja, šta si Bosni dao, kad je bilo najteže, sve si izdržao, tvoje djelo govori, a ne prazne priče. Najveći si sin bosanski, dragi predsjedniče. Šta smo drugo mogli da ne damo svoje i slušamo predsjedniče mudre riječi tvoje. Od tebe smo učili sve što treba znati, da za Bosnu nije mnogo ni svoj život dati. To se ne zaboravlja, šta si Bosni dao, kad je bilo najteže, sve si izdržao, tvoje djelo govori, a ne prazne priče. Najveći si sin bosanski, dragi predsjedniče. Sa tobom smo sačuvali i Bosnu i obraz, a silnici svi na kraju doživješe poraz. I dan danas tvoje djelo dušmanima smeta, zbog tebe je Sarajevo bilo centar svijeta. To se ne zaboravlja, šta si Bosni dao, kad je bilo najteže, sve si izdržao. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu, ista ona autostrada pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Takvu Jugoslaviju kakvu hoće gospodin Karadžić više niko neće. Neće više niko možda osim srpskog naroda. Takvu Jugoslaviju su u očima jugoslovenskih naroda, Slovenaca, Hrvata, Makedonaca, Albanaca, Mađara, muslimana, jednostavno omrzli u očima Evrope i svijeta. Takvi načini kako to Karadžić radi. Međutim, muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. Pošto su 1991. godine urušene i posljednje institucije savezne države i nakon što se dotadašnja Jugoslovenska narodna armija konačno preobratila u srpsku vojsku, muslimanski narod ostao je na pustoledini istorije, nad našu domovinu nadvijala se sve veća prijetnja srpskog hegemonizma koji nije tajio da će kada zavlada istrijebiti sve što nije srpsko i pravoslavno. U času kada su se na Jarbolu pred palačom UN-a zavihorili ljiljani, velikosrpski Beograd i njegova Srpska demokratska stranka odlučili su se da zločinima slome slobodu opredjeljenja bošnjačkog i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Bijeljina.
Foča, Višegrad, Bratunac. Nakon Podrinja, agresija iz Srbije sručila se na sve teritorije nastanjene Bošnjacima i Hrvatima. Po unaprijed utvrđenom planu, trupama iz Srbije priključili su se i lokalni paravojni odredi SDS-a. Bošnjacima je bilo jasno da mogu preživjeti jedino ako se suprotstave zlu. Ljudi su bili spremni da se bore, pa i da ginu za odbranu svojih porodica, svojih zavičaja, svoje domovine. Ali njima je bilo potrebno osigurati oružje, municiju, hranu, odjeću, obuću. Stanovništvo u gradovima, opkoljeno agresorskom vojskom, također je zavisilo od dopremanja roba izvana, a to je graničilo s nemogućim. Posebno zato jer su Ujedinjene nacije zavele striktan međunarodni embargo na oružje i ratnu opremu, čije su sprovođenje nadgledale Srbija i Hrvatska, države koje su međusobno željele raskomadati ovu zemlju kao svoj ratni plijen. Zbog toga su svi digli ruke od Bosne i Hercegovine, svi osim patriota predvođenih Strankom demokratske akcije. Strukture stranke su preuzele poslove i odgovornost za odbranu zemlje, za svakodnevno osiguranje hrane, lijekova, goriva, ćebadi, granata, metaka, džipova i sve je dobavljano u zemlju potajice i bespućen, skrivenim stazama. Agresor je zasipao vatrom front, nije štedio ni gradove, tukao je po stambenim zgradama, školama, bolnicama, sijao je smrt za građanima u redovima za hranu i vodu. Riječima su neizrecive muke preživljavanja i strah od smrti koja je vrebala građane. Stranka demokratske akcije je u toj situaciji mobilizirala sve kapacitete u zemlji i aktivirala sve veze u svijetu radi olakšanja životnih teškoća u narodu. S Božjom pomoći napori su urodili plodom. Narod je odbranjen, a očuvana i Bosna. Poraz agresije dočekali smo na nogama kao politički, a naročito kao moralni pobjednici. To je omogućila armija Bosne i Hercegovine, svojom velikom žrtvom i svojom nepobjedivom snagom. Nakon Dejtonskog mira, zemlju koju je agresor za 3,5 godine svakodnevnih granatiranja razrušio do temelja, trebalo je što brže obnoviti. U obnovi je također potvrđena organizacijska zrelost Stranke demokratske akcije i njena sposobnost da realizira državotvorne projekte i u miru. Ne bi sjala ovako jako ova moja lijepa avlija, ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije alija. Ne bi sjala ovako jako ova moja lijepa avlija, ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije alija, da te nije alija. Kada se rahmetli predsjednik Alija Izetbegović povukao sa mjesta predsjednika Stranke demokratske akcije, za novog predsjednika izabran je gospodin Sulejman Tihić. Na općim izborima 2002. godine gospodin Tihić je predvodio Stranku demokratske akcije koja je ostvarila ubjedljivu pobjedu. Izbor gospodina Tihića podržao je i sam rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. Kao i veliki broj građana, svjestan da je vrijeme liderstva prošlost, gospodin Sulejman Tihić pristupio je timskom radu podržavajući temeljne ideje predsjednika Izetbegovića. Tako je danas sastav rukovodećih tijela Stranke demokratske akcije bitno obnovljen i podmlađen. Više od 70% je novih imena i novih ljudi u glavnom odboru i predsjedništvu, a isto tako i na izbornim listama stranke. Hoćemo li pogijeti glavu ili ćemo ostati uspravni? Hoćemo li biti robovi ili ćemo ostati slobodni ljudi? Pjesnik tog naroda, koga nisam spomenuo, odgovorio onim slavnim riječima kojima i ja želim da završim ovo kratko izlaganje. Velikim Bogom se kunemo da robovi biti nećemo.